Knedla u grlu kao nekada na olimpijadi bila je prisutna danas dok je Zvonimir Kovačević, legenda osječkog streljaštva, primao nagradu Osječko-baranjske županije za životno djelo ostvareno u području sporta. Biti na 4 olimpijade, osvojiti 2 olimpijske medalje, više svjetskih i evropskih prvenstava, to je stvarno jedna velika stvar koja me cijelo vrijeme držala u ovom sportu. Ja sam radio ono što volim, a nagrada, evo, hvala Bogu, došla je možda na kraju moje karijere, ali ja još uvijek sam aktivan na način da prenosim svoje iskustvo mlađima i slične stvari. A svoje iskustvo mlađima godinama je prenosio i ovogodišnji dobitnik nagrade za životno djelo ostvareno u području znanosti. Prije 43 godine došao sam na Poljoprivredni institut Osijek, to je bilo moje prvo radno mjesto, jel? A u međuvremenu još obavljao sam različite poslove na fakultetima, jel? Prije svega Poljoprivrednom fakultetu, sada fakultetu agrobiotehničkih znanosti, onda na sveučilištu koje je u sklopu sveučilište Josipa Jurja Strossmayera, sveučilište Dubrovniku, institut Ruđer Bošković, organiziralo doktorski studij molekularne bioznanosti gdje ja držim jedan od predmeta. Isto tako, nepunih 15 godina bio sam profesor na agronomskom, kasnije agronomskom i prehrambenom tehnološkom fakultetu sveučilišta u Mostaru gdje sam držao genetiku. Dakle, područje mog rada je genetika, oplemenjivanje bilja, sjemenarstvo. Treću nagradu za životno djelo ostvareno u području tehničke kulture primio je Marijan Rečić, koji već godinama doprinosi širenju i oplemenjivanju tehničke kulture na području grada Osijeka, Osječko-baranjske županije i šire. Danas je uručeno i 6 javnih priznanja za iznimna prošlogodišnja postignuća u području gospodarstva, znanosti, socijalne skrbi, tjelesne kulture i sporta te kulture. Izložba Kad cvatu bijeli ljiljani donosi zapravo pučku pobožnost o Svetom Antunu Padovanskom na području našičkog i slatinskog kraja. Nadam se da je ovo samo početak što se tiče izložbe i da ću nastaviti dalje promovirati u tradicijsku baštinu i kulturu Našica, tako i Osječko-baranjske županije, i ovim putem bi se htio zahvaliti županu i Osječko-baranjskoj županiji što su prepoznali evo ovaj rad u kulturi. Zahvaljujem svim svojim zapravo kolegama koji vrijedno rade u području zaštite djece i mladih. Naravno, zahvaljujem i Osječko-baranjskoj županiji. Ovo je nagrada, ja bih rekla, ne samo za mene, nego za sve one djelatnike sustava socijalne skrbi koji svakodnevno brinu o najranjivim skupinama u društvu. 3 nagrade Osječko-baranjske županije za životno djelo, 6 godišnjih nagrada, a povodom dana Osječko-baranjske županije koji je 2.6. i koji se evo uz ovu svečanu dodjelu nagrada i sutra obilježava svečanom sjednicom Osječko-baranjske županije. Čestitali smo dobitnicima koji svakako svojim trudom, radom i zalaganjem su puno toga dali svako iz svog područja za napredak i županije, isto tako naravno i Republike Hrvatske, ali evo i oni su jedan od razloga da možemo reći kako naša županija bilježi rast i kako u našoj županiji stvari idu zaista na bolje.